Za Bosnu i Hercegovinu posebno je važno pitanje ukidanja barijera, odnosno zaštitnih mjera na mlijeko i mliječne proizvode, ukupno 6 tarifnih linija. Mi očekujemo da, obzirom da smo samo djelomično zadovoljni, da se ukinu zaštitne mjere i carine i na preostale proizvode, kako za voće i povrće, tako za mlijeko i mliječne proizvode, neke druge barijere kada je u pitanju i Crna Gora i Albanija i neke druge zemlje. Bosna i Hercegovina će pomno pratiti da li će vlada Kosova i nadležne institucije postupiti i praktično vratiti se u okvire CEFTA i praktično izbjeći jednu vrstu samoizolacije u okviru CEFTA, jer je ova mjera nanijela štetu ne samo pojedinačno zemljama, ne samo privrednicima u svakoj od ovih zemalja u samo ovih nekoliko dana, nego je i šteta opšta uopšte za razvoj CEFTA, njenu reformu i razvoj principa slobodne trgovine.